I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Tržištem digitalne imovine i dalje vlada strah i nesigurnost, što se naravno odražava na cijene kriptovaluta. Bitcoin je tako u utorak skliznuo na $111.000, da bi se u srijedu ipak blago oporavio i trenutno lebdi oko 113K. Je li ova korekcija sada bila dovoljno duboka da se ispere tržište, moglo bi biti jasnije krajem ovog tjedna. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Analitičari upozoravaju da bi rast kripta u povijesno pozitivnom četvrtom kvartalu mogao biti pod znakom upitnika. Najveća mjesečna rasprodaja Bitcoin kitova u ovom ciklusu pridonijela padu tržišta. Predsjednik Feda Jerome Powell ublažio nade o daljnjim i agresivnijim rezanjima kamata i donio dodatni pritisak na cijene. Koliko BTC može rasti u sljedećih nekoliko godina? Donosimo neke prognoze. Ethereum na putu da prestigne Bitcoin kao preferirani kripto izbor TradFi ulagača. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. BTC je tako jučer pao za cirka 5,5% u odnosu na mjesečni maksimum od oko $118.000, svega nekoliko dana uoči povijesno snažnog četvrtog kvartala u kojem investitori očekuju nastavak bikovskog trenda. No hoće li do njega doista i doći? Analitičari 10x Researcha, predvođeni Markusom Thielenom, nisu sasvim sigurni i upozoravaju da se rast podržan povijesnim obrascima ovaj puta možda neće ponoviti. Naime, 10x Research objavio je izvješće pod imenom Preokret za Bitcoin u četvrtom kvartalu koji nitko ne vidi, a u kojem se navodi da iako sezonska snaga BTC-a u četvrtom kvartalu jest jedan od najpoznatijih obrazaca na tržištu, za početak rasta u sljedećem mjesecu čini se nedostaju uobičajeni katalizatori. Analitičari kažu da bi sljedeći cjenovni potez mogao biti značajan i to do $20.000 u bilo kojem smjeru, ne nužno prema gore. Iz Glassnoda pak napominju da je sve izglednije da je Bitcoin ušao u kasnu fazu ovog bull runa s pokazateljima ostvarivanja profita i tokovima kapitala koji odražavaju vrhunce prethodnih ciklusa. A u tom smjeru ide i objava na X-u Giulia Morena, voditelja istraživanja u CryptoQuantu, koji je otkrio da je jedan od razloga pada tržišta rasprodaja kitova koji su se u mjesec dana riješili 147.000 komada vodećeg kripta, što je ujedno značilo da je ukupni saldo kitova opadao najbržom mjesečnom stopom u ovom ciklusu. A prodajni pritisak dolazi iz Butana, što je bitno i iz psihološkog aspekta i negativno utječe na investitore. Butanska vlada je u srijedu pomaknula dodatnih 419,5 BTC-ova nakon što je prošli tjedan novčanik s oznakom butanske vlade prebacio 913 bitcoina u vrijednosti od gotovo $107 milijuna na dvije nove adrese novčanika. Izvorni novčanik kraljevske vlade Butana još uvijek sadrži 9232 BTC-a, što je po trenutnoj tržišnoj cijeni procijenjeno na nešto više od $1 milijardu. Kriptoanalitičar Ali Martinez izvijestio je pak o naglom padu priljeva kapitala na tržište kriptovaluta. Napomenuo je da su investitori povukli $30 milijardi s kripto tržišta u posljednja 2 mjeseca. Tokovi u Bitcoin ETF-ove također su postali negativni, što sugerira raspoloženje za rasprodaju. Dakle, svi ovi pokazatelji mogli bi značiti da oporavak cijena kriptovaluta neće biti strelovit. A na jučerašnji pad vrlo je vjerojatno utjecao i govor čelnika federalnih rezervi Jeroma Powella. Naša politika nije na unaprijed određenom kursu. Nastavit ćemo određivati odgovarajući stav na temelju dolaznih podataka, promjenjivih izgleda i ravnoteže rizika, rekao je između ostaloga Powell i tako jasno dao do znanja da agresivnijeg smanjenja kamatnih stopa očito neće biti. Predsjednik Feda upozorio je da bi preagresivno ublažavanje monetarne politike moglo pogoršati rizike od inflacije. A prve signale oko toga što se trenutno događa sa inflacijom u SAD-u dobit ćemo već u petak kada je na rasporedu objava indeksa izdataka za osobnu potrošnju ili PCE-a, koja je preferirana metrika inflacije Američke centralne banke.
Ekonomisti očekuju da će PCE inflacija za 8. mjesec iznositi 2,7%, što bi bio blagi porast u odnosu na 2,6% mjesec dana ranije. Svako veće odstupanje sasvim bi sigurno dovelo do turbulencija na tržištima, tako da bi kraj radnog tjedna mogao biti zanimljiv. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A što se Feda ili preciznije Jeroma Powella tiče, čini se da mnogi jedva čekaju da mu završi mandat tamo sljedeće godine, jer novi bi predsjednik federalnih rezervi, direktno instaliran od strane Bijele kuće, mogao biti katalizator koji će okončati tradicionalni 4-godišnji ciklus kriptovaluta, lansirajući tržište, a gdje drugdje nego to the moon. Kaže otprilike prvi čovjek Galaxy Digitala, Mike Novograc. Konkretno prema Novogradcu, ako novi čelnik Feda bude usklađen s monetarnom vizijom američkog predsjednika, da će prioritet rastu i likvidnosti nad inflacijom, te će kriptovalute vjerojatno doživjeti neviđeno razdoblje rasta. Naravno, vjerojatno bi to značilo smrt i ove neovisne centralne banke, ali to je neki drugi par rukava. Još jedan katalizator za produženje ciklusa Novograc vidi u usvajanju dvaju ključnih zakona o kriptovalutama u SAD-u. Naravno, radi se o već usvojenom Geniusu koji regulira stablecoine i o krovnom Clarity zakonu koji definira strukturu kriptotržišta i primjerice nadležnost regulatornih agencija. Ta pravna jasnoća dovešće, smatra Novograc, do naglog porasta broja novih investitora koji bi poremetili 4-godišnji ciklus. A i suosnivač BitMEX-a, Arthur Hayes, kaže da bi labavija monetarna politika SAD-a mogla potaknuti Bitcoin da dosegne puno višu cijenu. Hayes navodi da bi BTC mogao parabolično rasti u sljedeće 3 godine ako se federalne rezerve uključe u kvantitativno popuštanje, a komercijalne banke povećaju kreditiranje. Nagib postotnog povećanja Bitcoina u odnosu na dolar rasta kredita tijekom pandemije bio je približno 0,19. To rezultira predviđanjem cijene Bitcoina za 2028. od 3,4 milijuna dolara. Mislim li da će Bitcoin porasti na tu razinu do 2028? Ne, ali vjerujem da će brojka biti znatno veća od cijene po kojoj se trguje sada, zaključuje Hayes. Pa koliko to Bitcoin visoko može ići? Odgovor Meta Hugana, glavnog investicijskog direktora u Bitwise-u, mogao bi iznenaditi čak i najoptimističnije kriptobikove na 1,3 milijuna dolara do 2035.
Ova projekcija temelji se na detaljnom institucionalnom izvješću koje modelira ulogu Bitcoina kao pohrane vrijednosti, dakle kao konkurencije zlatu, te s obzirom na rastući val institucionalnog prihvaćanja. Prema Huganu, Bitcoin više nije sporedna imovina i sada se uz dionice, obveznice i nekretnine smatra temeljnim gradivnim elementom globalnih portfelja. Sukladno tome, Bitwiseov direktor ovaj trenutni pad shvaća kao priliku za podebljanje kriptoposjeda, a ne kao korak unatrag dok ulazimo u četvrti kvartal. I Brian Armstrong, izvršni direktor najveće američke kriptoburze Coinbase, vrlo je optimističan u pogledu Bitcoina i predviđa da će dosegnuti $1 milijun u sljedećih 5 godina. Ovu smjelu prognozu iznio je tijekom gostovanja na Fox Business Newsu, a njegov optimizam počiva također na donošenju regulacije u SAD-u, sve većoj institucionalnoj adopciji, ali i fiksnoj ponudi vodeće kripta od 21 milijun komada, što će s obzirom na potražnju potaknuti oskudicu, izazivajući potom rast cijene. A naravno, nitko ne može i ne smije biti veći BTC Big od Michaela Saylora, pa je tako osnivač Strategija u nedavnom intervjuu za CNBC predvidio da će Bitcoin u nadolazećim godinama biti 10 puta vrijedniji od zlata. Opisao je vodeću kriptovalutu kao sljedeću preferiranu imovinu za nacionalne rezerve i korporativne riznice. Dok plemeniti metal nastavlja postavljati nove rekorde, Saylor tvrdi da je BTC superiorniji jer je programabilan, ne poznaje granice i imun je na carine. Ne možete teleportirati zlato, objasnio je uspoređujući fizička ograničenja metala s digitalnom prirodom Bitcoina. Sad, trenutno je tržišnom kapitalizacijom zlato ugrubo 10 puta vrijednije od BTC-a. Dakle, da bi Bitcoin nadmašio zlato istih tih 10x, koliko prognozira Saylor, morao bi rasti 100 puta ili na $10 milijuna. Zvuči potpuno nestvarno. A altovi su se sasvim dobro uklopili u sivilo koje ovih dana vlada kriptotržištem. Onaj vodeći u trenu snimanja ovog videa ruke mijenja po $4175. Korekcija bi Ether mogla gurnuti i ispod 4K, ali i to bi bio samo privremeni pad unutar uzlaznog trenda, jer Ethereum je, baš kao i Bitcoin, sve prihvaćeniji kao legitimna imovina unutar TradFi svijeta, a odluka SEC-a da odobri Grayscale-ove Ethereum ETF-ove prema generičkim standardima kotiranja označila je još jednu prekretnicu koja podrazumijeva učinkovitost za izdavatelje i nudi dosljednost za institucionalne sudionike. Važno je napomenuti da promjena pravila dovodi Ethereum ETF-ove u istu kategoriju kao i dionice trustova temeljene na robi, povećavajući usklađenost s propisima te olakšavajući trgovanje Ethereum proizvodima, jačajući tako dostupnost za široku javnost. Kao rezultat toga, integracija Ethereuma s tradicionalnim financijama značajno jača njegove dugoročne izglede, a to bi moglo, prema Tom Liu iz Bitmaina, Ether katapultirati na $12.000 do kraja ove godine. Li je identificirao Ether kao trenutno preferiranu kriptovalutu na Wall Streetu, a Ethereum opisao kao neutralni blockchain koji se opire centralizaciji i političkoj pristranosti, te je predvidio njegov superciklus koji bi mogao trajati 10 do 15 godina. No kad smo kod pristranosti, Li ima sasvim očit motiv da gura Ethereum, jer njegov je Bitmain najveći korporativni vlasnik Ethera s imovinom pod upravljanjem teškom oko $9,5 milijardi. XRP je na $2,90 s dnevnim minusom od 1,2%, a BNB ruke mijenja po $1015, što predstavlja pad od minimalnih 0,1%. Da podsjetim, BNB je tijekom vikenda nakratko skočio na $1079, odnosno njegov trenutni all-time high. Sol je na $213 sa minusom od 2,6%, dok Doge bilježi rast od 3,3% na 24 centa. Top 10 ljestvicu zatvara Tron of TRX koji se trguje po 33 centa uz dnevni rast od 0,9%, a za vratom mu je Cardanova ADA. Cardano čini se postaje sve aktivniji i traži način za dodatno povećanje aktivnosti unutar svog ekosustava. Tako je između ostalog zaklada Cardano objavila da će uložiti osmeroznamenkasti iznos za potporu inicijativama stablecoina. Cilj je povećati utjecaj Cardana u decentraliziranim financijama ili DeFi-u.
I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!